Ruski vojnici u Ukrajini negoduju zbog promjena. Sa podsmijehom su primili vijest o unificiranju frizura i vojnih uniformi, a smeta im i zabrana korištenja mobitela te vožnja civilnih vozila, tvrde britanski obavještajci. Zelenski otpustio ministra infrastrukture i najavio velike promjene u borbi za pravnu državu. Glavni fokus će mu biti borba protiv korupcije. Poljska odlučna u namjeri da Ukrajini isporuči 14 Leopard 2 tenkova. Valerij Gerasimov nedavno je preuzeo funkciju načelnika glavnog štaba Rusije, a odmah zatim započeo i niz promjena koje se tiču ponašanja ruskih vojnika u Ukrajini. Zabrana korištenja mobitela i vožnje civilnim vozilima, nošenje ispravne uniforme, ali čak i definisanje frizura koje mogu imati, prema navodima britanskih obavještajaca, naišlo je na negodovanje, ali čak i podsmijeh kod onih koji bi tu odluku trebali poštovati. Također, Britanci tvrde da su ruske snage i dalje blokirane, te da trpe velike gubitke. U međuvremenu, premijer Poljske zatražio je dozvolu njemačkih vlasti da izvrši isporuku 14 Leopard 2 tenkova, ali usput istakao da im oni neće stati na put, čak i ako odbiju njihov zahtjev. Svakako, ministrica vanjskih poslova Njemačke indirektno je potvrdila da će zahtjev biti odobren kada konačno stigne na njihovu adresu. Tražit ćemo odobrenje od Njemačke, ali to je sekundarni problem. Čak i ako na kraju ne dobijemo odobrenje, mi ćemo svejedno poslati tenkove Ukrajini, zahvaljujući koaliciji malih zemalja, čak i bez njemačkog dopuštenja. Ukrajinski predsjednik u video obraćanju najavio je donošenje nekoliko ključnih odluka za svoju zemlju, a kao najbitniju izdvojio je borbu protiv korupcije. Zbog navodnih primanja mita, jučer je smijenjen ministar infrastrukture. Zelenski je još jednom naglasio da će Ukrajina slušati zvukove pobjede, te da će sve regije biti oslobođene, uključujući i Krim. Želim da ovo bude naša poruka svima onima koji svojim postupcima i ponašanjem krše principe pravde. Naravno, sada je glavni fokus na odbrani, vanjskoj politici i ratu, ali to ne znači da ne vidim i ne čujem šta se govori u društvu na različitim nivoima, kako u centralnom dijelu, tako i u regionima. Ova sedmica će biti sedmica odgovarajućih odluka. One su već pripremljene. Ne želim ih sada najavljivati, ali sve one će biti poštene. A stigle su i nove optužbe iz ruske vanjske obavještajne agencije u kojima tvrde da su ukrajinske vlasti nedavno isporučenu vojnu pomoć od Sjedinjenih Američkih Država sakrili u nuklearnoj elektrani Rivne na sjeverozapadu Ukrajine. Riječ je o raketnim bacačima HIMARS sistemu protivzračne odbrane i topničkom streljivu. Od samog početka rata obje strane optužuju jedna drugu za granatiranje nuklearne elektrane Zaporožje, a organizacija UN-a za nuklearni nadzor još jednom izrazila ozbiljnu zabrinutost zbog straha od nuklearne katastrofe.